hvala vam što ste došli. Prije svega bih željela čestitati gospodinu Čačiću svoje ime u ime cijelog kluba na njegovom uspjehu. Evo, izuzetno smo ponosni na njega i želimo mu puno uspjeha. A tema današnje presice je predstavljanje novog trenera NK Lokomotive, gospodina Sretena Čuka. Hoću ja predstaviti svog novog trenera. Hvala ga povakni, da. Dobro, pa ja bi isto još jedan put čestitao našem bivšem treneru Čačiću za novog izbornika. Mislim da je to uspjeh i kluba i njega samoga, da uz hrpu igrača koji iz Lokomotive potekla imamo jednog trenera. Isto tako, mislim da će i naš novi trener, gospodin Sreten Čuk, isto krenuti nakon Lokomotive prema gore i da će i njemu Lokomotiva biti, kao što mu je bila u njegovoj trenerskoj povijesti, nekakva odskočna daska, jer je, da vas sve posjetim, gospodin Čuk ovdje je započeo svoju trenersku karijeru prije, neću reći koliko godina, 2007. Tako je, ali prije toga, znači još kao trener kadeta, to si je zaboravio, pa budući da imam jako dobro mišljenje o radu gospodina Čuka, osim i zato što smatram i ja i ljudi koji u klubu nešto odlučuju s menom, da je to slijed nekakvog zagrebačkog nogometa, da je to jedna zagrebačka priča, da je to jedan sličan stil nogometa koji je prije godinu dana vodio gospodin Tomislav Ivković, pa kod njega nastavio Čačić. Mislim da je jedini logični slijed da iz čitavog sustava, iz naše instruktorske službe, znači čovjek koji je započeo karijeru u Zagrebačkom nogometnom savezu i nastavi i dobi priliku u prvoligašu, u Lokomotivi, i smatram da će to biti prije svega uspjeh za Lokomotivu, da će Lokomotiva s njegovim dolaskom dobiti još jednu dimenziju, još jednu dobru dimenziju i da će igrati lijep i atraktivan nogomet. Uz to mislim da ćemo imati i dobre rezultate. Evo, to je ono što je moje mišljenje, ono kako ja vidim gospodina Čuka i dajem riječ svom novom treneru, kad vidi on sam sebe. Dobar dan svima još jednom. Direktor i naš Antea su rekli u uvodu. Nogometni klub Lokomotiva je prolazio određena turbulentna razdoblja. Sada vas ne podsjećam, ali tamo negdje 1992. godine po povratku iz Garde gospodin Šikić je tada bio trener i voditelj Centra Zagrebačkog nogometnog saveza i omogućio mi je prostor u kojem sam krenuo. Mislim da spadam u kategoriju trenera, možda i rijetkih, ako ne jedinog u Hrvatskoj, koji je radio sa svim mlađim dobnim kategorijama od U9 do U19 i onda participirao sada u Dinamo U21 i ovo je neki normalni slijed događaja. Da li će to biti dobro, pokazat će vrijeme. To što sada sam u nogometnom klubu Lokomotiva je u stvari moj četvrti rad na jednom takvom projektu. Podsjetit ću, tamo 2007. i 2008. smo krenuli iz treće u drugu, onda iz druge u prvu Hrvatsku nogometnu ligu sa velikim brojem mladih igrača i jednom okosnicom koju su činili tada Edin Mujčin i današnji trener vratara gospodin Jozić. Kasnije se to nastavilo sa Sopićem i Rajkom Vidovićem. Potom sam uspio, nadam se, zaustaviti pad i turbulencije koje su bile u novom projektu koji se zvao Nogometni klub Sesvete i koji je nakon 2 turbulentne sezone i praktički grcanje i jedva ostajanja u ligi
nakon te sezone postavljen na 4. mjesto i čini mi se napravljena dobra baza za ono što oni sad radi. Prošle godine su osvojili 2. mjesto. Treća situacija je bila ovo što je vama poznato o posljednjih godinu i pol dana u formiranju mlade momčadi Dinama i prelaskom iz 3. u 2. rang natjecanja i gdje mislim da i u toj dosta zahtjevnoj ligi se korektno rastajemo dijeleći 4. mjesto na ovoj dosta zahtjevnom drugoligaškom natjecanju. To je rezultatski. Ono što je dosta bitno, na čemu je gospodin Šikić inzistirao je, pokušajmo reći neka, ajmo reći, prepoznatljiva igra, ali još više od toga jer svi ti projekti koji imaju velik broj mladih igrača očekuju da ti igrači imaju određeni razvoj. Stoga i nas očekuje trening nakon ovog našeg druženja. Ovo što ću reći vama, reći ću igračima u kabini, ne bi trebalo predstavljati jer jednostavno su i neki svojim dobrim igrama u Sesvetama, prije svega Perić i Prenga to i Kolar zaslužili, a potom su se evo već ove natjecateljske sezone iz 3. lige pridružili Capan i Fiolić, tako da mislim da na tom planu dobro radimo i da ti igrači kvalitetno prate prvoligaške zahtjeve. Da li ćemo uspjeti više, nadamo se svi skupa da ćemo u tom dijelu napraviti dodatni iskorak. Hvala lijepo. Imate li kakvih pitanja? Sve smo rekli. Evo, za gospodina Šikića, Za mene? Da. Pa s obzirom da gospodin Čačić nije imao nekakav rezultatski imperativ, je li isti stavi prema novom treneru, odnosno promijenili ste ga u jednoj situaciji u kojoj nije trener dobio otkaze, već je otišao na neko više rangirano mjesto. Da, već drugi put Čačić odlazi, bez da mu mi dajemo otkaz, nego on daje nama otkaz. Mislim, rekao sam treći put ko zna kud će otići. Imperativ rezultatski. Nema momčadi koja nema rezultatski imperativ. To što su nama stavili u usta Lokomotivi da nema rezultatski imperativ, to je neko izmislio i proturio negdje kod medije i onda se svima to jako dobro činilo. Ne postoji momčad koja nema rezultatski imperativ. S tim da pomislimo da moramo opstati u ligi, već je rezultatski imperativ. A da ne kažem da imamo svoj cilj igranje u Europi. Jer igranje u Europi nije pitanje samo osvajanje nekakvog dobrog mjesta, znači 1., 2., 3., nego je i dobra financijska potpora s jedne strane, a s druge strane nije svejedno da će igrač koji bi danas sutra, mladi igrač koji bi trebao se razviti u ozbiljnog igrača, igrati neku europsku utakmicu ili ne. Znači, svi ovi igrači Lokomotive koji su ovdje bili, odigrali su 4 europske utakmice. I to 4 ozbiljne europske utakmice. To je jedna dimenzija koju ne možeš dobiti u igranju prijateljskih utakmica sa Bistrom, Vrapčem i sl. Prema tome, imperativ uvijek postoji, mi želimo igrati u Europi, želimo biti klub da nas se tretira kao jedan samostalan klub, kao jedan gradski klub i kao jedan ozbiljan klub prije svega. Može pitanje za trenera. Koje ste vi konkretno ciljeve postavili pred sebe sa momčadi i Lokomotive? Pa ja još pred sebe nisam postavio nikakve ciljeve. Ali ako vi imate predlog, lako ćemo se dogovoriti. Gospodin direktor Šikić je rekao da je uvijek imperativ postoji. Je zahtjev da se negdje takmičite, postoji imperativ. Onako kako sagledavam prvu Hrvatsku nogometnu ligu, a mislim da sam relativno upućen, bit će dobro ukoliko se Lokomotiva profilira kao klub gornjih doma u kojem bi trebalo biti nekih 5 do 6 klubova, unutar koji će se tražiti, ako već govorimo da Dinamo, eventualno Rijeka mogu kandidirati za prvaka, onda u onoj drugom dijelu gornjih doma sa Splitom, Hajdukom i Lokomotivom bi trebao možda, ako se stabilizira Belupo, biti taj neki gornji dio, a ovo drugo je uz dužno poštovanje prema ostalim kolegama, nas čeka i utakmica u Puli, je
dio momčadi koji imaju određene probleme, prije svega u funkcioniranju i koji se bore za svoj status. Evo, to su neke postavke. Moj imperativ, ako mogu reći, je više strane. Prvo je ovo što vi govorite i rezultat koji nas čini se. Rezultat, pamtim riječi gospodina Dujmovića, čovjeka koji je bio i predodređen da drži katedru nogometa na našem fakultetu i koji je jedan od vodećih instruktora i čovjek koji je osnivač nogometne akademije HNS-a, koji je rezultat nije važan, rezultat je najvažniji. Normalno da je to nešto što nas vodi, ali ako ćemo mi kroz ovo uspjeti ovu čitavu plijadu mladih igrača koju imamo i koji su broj njih mladi reprezentativci Hrvatske profilirati kao dobre i stabilne igrače, danas sutra neki od njih ostvariti dobar transfer, onda ću biti jako sretan. Ovdje smo razgovarajući sa gospodinom Šikićem, naravno da to pratim, nemojte misliti, ali u tim razgovorima koji smo bili, nogometni klub Lokomotiva uz ovaj vid profilacije kao samostalnog subjekta puno ulaže i u rad vlastite omladinske škole. Ako ćemo kroz taj rad iznaći nekog od dječaka, ja ću biti prvi od trenera, a valjda mi toliko vjerujete kad sam stavljao prvu momčad sa seniorima da igraju igrači stari 17 godina, ako se sjećate da sam u onoj jedinoj utakmici koju sam vodio Dinamo bez straha stavio Kramarića i Tomečaka da debitiraju, onda mi ovdje neće ništa predstaviti da stavim nekog juniora Lokomotive. Možete nam reći, evo, pričamo o pritisku, kakav je, jel osjećate vi osobno pritisak, praktički debitant u prvoj ligi sa 52 godine? Ne osjećam uopće pritisak koji osjećate, naravno da ću ga osjećati pred utakmicu. To je ono što mi zovemo pozitivna trenja. Ne osjećam pritisak zato jer de facto je 25 godina trenerskog staža iza mene. Veći pritisak sam osjećao na početku karijere možda u nekim utakmicama na koje nije bilo više od 10 roditelja, jer mi je to bio neki debi, a ovo nije nikakav pritisak u smislu igre. Ono što je suđeno, to će se dogoditi. Na meni je zajedno sa svojim suradnicima da učinimo sve da neku mogućnost rizika svedemo na minimum. Ovdje vama za informaciju, što se samog stožera tiče, pokušavam djelovati uvijek kao prvi među jednakima, tako da nismo ni puno zadirali jer je klub funkcionirao. Klub je imao rezultate, tako da nikakve revolucije od mene kao trenera neće doživjeti, ja ću jednostavno pokušati nastaviti tamo gdje je čitav niz godina gospodin Mirković dobro funkcionirao, čini mi se da je gospodin Čačić tim putem nastavio i ako ostanem na tom tragu bit ću ja sretan, a nadam se da će i ljudi u klubu biti s tim zadovoljni. Gospodin Jozić ostaje kao trener vratara, gospodin Slovena koji će u A reprezentaciji više voditi brige o segmentu pozicija, kod nas će biti asistent da ga u tom tijelu ne rasteretimo, i jedan vrhunski igrač kojeg bi se trebali vi nešto stariji sjećati iz Jugo lige, Veleža i Dinama, gospodin Prskalo je u stručnom stožeru. Sa sobom iz Dinama sam doveo kondicijskog trenera gospodina Sukreškoga i fizioterapeuta Abadžića. Evo, to je to. Ostalo je sve kao što je to funkcioniralo. Sutra već debi, kakva je situacija? Ste upoznati uopće sa momčadi, znate igrače, znate ih već kako je? Iz pionirja. Da. Neke kao Leku pamtim sa prvih kampova ZNS. A čini mi se da on je ima postavio od njega. Sad vam Čino nešto rekao koji bi imao i koji pridjev ovdje. Ne treba ništa sad biti previše pametan. Rekao sam uvodno, nikakve revolucije se neće događati. Momčad koja je tako suvereno i kvalitetno pobjedila Split, mislim da ne bi trebala doživljavati nikakve turbulencije. Na meni je samo ako možemo učinimo sve da nam se ne dogodi nešto što se Dinamo dogodilo prošle godine sa Opatijom, pa povedemo i diskreditiramo ovu dobru atmosferu u Osvečanima. Prvi trening vi niste još vodili ovu? Evo sada poslije vaše istrčati sa plavo-bijelim trupama. Govorite da ćete nastaviti put koji su već utkali vaši prethodnici, međutim, sigurno ćete pokušati unijeti neke svoje zamisli. U čemu će biti Lokomotivni Forte? Koja je vaša glavna ideja? Ne, nastavit ću tamo gdje su oni bili. Ja sam trener plagijator, tako da ću nastaviti tamo smjeru.
Kaj ne pričate? Vidjet ćemo. Da šta donese, da, lako je pričati unaprijed, ja bi ovo, vidiš šta će se momčad Reći ću igračima da pucaju jako i neobranjivo, što prije nije bio slučaj. Je li to to? Hvala lijepo što Hvala ste što ste nisam došli. očekivao ovako dobro.